Drage gledateljice i dragi gledatelji, dobrodošli. Ja sam Ines Žižić, a vi gledate Atma Podcast. Moj večerašnji gost ovdje u studiju je Mićo Mandić, solarni učitelj i jedan od predavača univerzumskog znanja koje se temelji na knjizi znanja. Mićo, dobrodošao. Dobro večer i bolje vas našao. Evo, uh, osim što si ti jako dugo vremena bio i još uvijek jesi poslovni čovjek, ja te znam više godina, od uvijek si se nekako zanimao za duhovna znanja, metafizička znanja, nalazili bi se po nekakvim predavanjima o duhovnosti. Međutim, nešto što je tebe najviše zaintrigiralo i što je fokus tvog proučavanja je upravo knjiga znanja i to će biti tema današnjeg podcasta. Evo ovdje možemo vidjeti knjigu znanja. Naravno, Dosta misterija vlada oko te knjige. Ja sam čula kao da se knjiga e, ne smije kopirati, da se mora ručno prepisivati. Nije nigdje mogla biti u hrvatskoj kupljena, ali u knjižarama i tako. I sad e, prvo pitanje, logičko pitanje je što je u stvari ta knjiga znanja? Kakva znanja ona sve sadrži? Kako na koji način je ona došla? Kako je zapisana, kako je napisana? Da. Puno pitanja na početku. <laughs> da. Znači, i kad smo dogovarali ovaj e, naš podcast, jedno i ti i ja smo zaključili da je ova tema jako opsežna. I da u sat vremena o njoj govoriti je stvarno malo ali u tih sat vremena ćemo morati, morati u biti što više iznijeti elemenata koje će naši gledalci na osnovu toga moći zaključiti šta je ta knjiga i u biti kako je došla knjiga i na koji način je ona pisana. Jako malo informacija postoji u Hrvatskoj i šire o ovoj knjizi, zato se zahvaljujem vama i vašem podcastu što ste nam omogućili da možemo prikazati ovu knjigu jer ovo je nešto u biti kad bi ovu knjigu stavili sa sve ostale knjige na planeti Zemlji, vjerujte da bi ova knjiga bila najteža po svojom, svo, svome znanju, po svojoj frekvenciji, po svojoj energiji i sve ono što se nala, nalazi unutar ove knjige. Dakle, ako kažemo šta je ova knjiga, za ovu knjigu možemo reći da je to naprava, da je to kozmički uređaj, da je to instrument da je to živa knjiga. Je li moguće da knjiga može biti živa? Evo ti recite. <laughs> doista, ova knjiga jeste živa. Znamo da postoji uh, specijalni uh, aparati, uređaji koji snimaju Aure da. i oni na takav način i, i svima nam je poznato da se Aura može snimiti. Dakle, ova knjiga je snimata i ona je, imamo ovdje snimak koji pokazuje doista da je ta knjiga živa, jer pokazuju se spektar boja. Wow, Božda Dakle, kad gledamo... To Kirlijan, kamera. Tako hmm. je, tako je. I sad kad gledamo ti, taj spektar boja, one su kreću obično od crvene prema ljubičastoj. I znanstvenici su to u biti dokazali da je crvena boja energetski najniža i kako se penje prema ljubičastoj, ona raste i energetska vrijednost, frekvencija, je tu i moćnija. Međutim, ovdje vidimo šta se dešava kod ove knjige. Vidimo da ona ima i zlatnu boju. Zlatna boja je boja koja pokazuje vrlo napredne duhovne razine koje uopće ne postoje na zemlji. Vidimo da ovdje postoje skroz drugačije nijanse boja. Ovo sve, kad su znanstvenici pogledali, kad je e, utvrđeno, je došlo se do zaključka u biti da su ovo kozmičke boje, odnosno da su to uh, kozmičke energije koja ova knjiga zrači. Iz tog razloga ona u biti je živa knjiga. Još je interesantno za ovu knjigu da ona mijenja svoju auru. Zašto ona i kako može knjiga mijenjati svoju auru? Dakle, knjiga, ova ljubičastva o kojoj mi pričamo, je knjiga koja je pisana specijalnom tehnikom. Tehnika se zove svjetlost foton ciklon tehnika, koja je na planeti Zemlji nepoznata. Što to znači? Pa To znači da je ta tehnika primijenjena sad u ovom prijelaznom razdoblju na ovu knjigu znanja. Znači, ovo ovaj je 19. ciklus 26.000 godina. Završni ciklus od 6.000 godina je upravo istekao u veljači ove godine. I u tom ciklusu sad se primijenila ova posebna tehnika da bi nam omogućila dakle, da ovu knjigu čitamo u svim vremenima, a da, on, da nas ona uvijek upisuje energijom vremena. Zašto energija vremena se upisuje putem svjetlost ciklo tehnike, odnosno svjetlost u toj tehnici, svjetlost upisuje tu energiju vremena. I ona je promiljiva. Kako je moguće da je energija vremena promiljiva? Zato što je magnetno polje u kojem se nalazi zemlja udaljen od centra i čitav univerzum se pomalo mijenja svoju poziciju. Kako se on pozicija mijenja, tako ta moćna energija sve više i više se izljeva na planetu zemlju. Znači što smo udaljeni od centra, ta je moćna energija je u biti gubi svoju moć, a kako idemo sve bliže i bliže, ona jača i iz tog razloga upravo ona će biti uh, uh, moćna na ovakav način upisivana znači ne ne, ne ovaj, uh, energijom vremena sve do 4000. godine znači ova knjiga je u djelovanju je 2000 godine. Tri kozmička doba odnosno uh, 20. 21. i 22. stoljeće su pripremno doba zlatnog doba pa na, nakon toga nastupa zlatno doba i nakon toga dolazi doba svjetlosti, gdje je to negde od 3000-te, početak 3000 do 4000 godine, to je zlatno doba. Mm -hmm. I ova knjiga je u biti data nama za 2000 godina A 6000 godina koje su prošle je u biti završeno i to razdoblje je isto imalo svoje, svoje ovaj, uh, knjige, a to su bile svete knjige. Da bi sad još mogli bolje razumiti djelovanje ove tehnike, Znači, za obično gledaoca odnosno za, za, za naše prijatelje koji nisu dublje ušli u ovu knjigu, za njega to je, ajmo reći, još znanje koje se koje mora približiti i objasniti šta znači svjetlost fotociklon tehnika. To je tehnika u biti koja će se tek u, u, u budućnosti na planeti Zemlji otkriti i e, utvrdit će se šta je ona točno, ali u svakom slučaju rekli smo da energija vremena se spušta na slova a foton ih fiksira za slovo a ciklon prenosi do naprednih dimenzija našu svijest odnosno e, a, ono, ono, one frekvencije do koje mi dopiremo Uh, iz tog razloga ona nas, po tim svim elementima sad o kojim ja, ja pričam, ona nam je jako moćan alat u ovim vremenima. Mm -hmm. Zašto je moćan alat? Zato što su neba otvorena, zato što se ogromna količina energije spušta na Zemlju i ona vrši pritisak na sva. Ljučka... Kad je to počelo, taj period? Pa od 1900. je krenuo ova tri kozmička doba. Mm -hmm. A negde sredinom i... I za 60. godina i dalje je taj počeo se jačati intenzitet, pa onda sve dalje dalje dalje, da bi sad ulazili u fazu da to sve više i više se ta moćna kozmi, kozmička kiša izlijeva na planetu Zemlju. I da ta, u biti, energija vrši pritisak na sve što postoji na, na, na Zemlji, iz tog razloga a, do sada je bio na djelovanju hijerarhijski poredak, znači koji je, a, a, imale su određene se razine, gdje su uh, te razine sada ukinute i sada je ta do sad je energija bila reducirana spuštana u od, određenim segmentima da bi došla do nas na planetu Zemlju dosta umanjena a sad ovog trenutka dakle ta uh, mo, uh, direktna energija spušta se iz tog razloga ljudi ulaze u depresije ha? ulaze u kaose ulaze uh, u stanja da ne kažem, i, i, i vrlo teška stanja, mm -hmm. zato što jednostavno ne mogu izdržati te moćne energije. I zato je ova knjiga nam data, da bi nam omogućila da se mi možemo, ajmo reći, konektovati. Mm -hmm. Povezati, na te, da da. Povezati na te moćne energije, a da nemamo stresova, da nemamo depresije, da nemamo Psihički uznemirenja, psihički uznemirenja mental, Točno tako je. Tuge. Da. I ona nam upravo iz tog razloga pomaže božanski autoriteti. Mislim, samim čitanjem i samim svojim kao zračenjem, jel? Kao, kao bi rekla. E sad dolazi, kasnije ćemo objašnjati. Mislim, obješnji. nisam još baš shvatila što je u njoj sve opisano, koja su glavna znanja tu, e. Da, sad ćemo doći do toga. Smisao, kad uzmete prvu ruku, prvi put ovu knjigu u ruku, samo da je čitate. Jer ja kad sam prvi put uzeo ruku, ja apsolutno nisam ništa razumio. Uh -huh. I nitko ne može razumjeti. Uh -huh. Ona je jednostavno, vi kad nju čitate, vi ne možete zapamtiti. Kogod sad da uzme, uzmet uzme, uzme, ćete jednu stranicu pročitati, stranicu pročitati, vi ne možete zapamtiti. Zašto je ne možete zapamtiti? Zato što je energija vremena uvijek se mijenja. I vi ako ste danas pročitali taj, taj tu stranicu, odnosno jedan svezak, vi sutra kad budete čitali ili, ili nakon određenog vremena, ona već je promijenila svoju energetsku strukturu, i već je promijenila svoje značenje to je dosta dosta malo hoćeš reći kao da čitaš kada nisi nikad pročitao sve je nešto drugo ka svatiš skroz drugačiji tako način je. u skladu da u skladu s da, tim da, da. zato je ona dosta teška za razumijevanje i zato u biti mi svi na planeti Zemlji čitamo je u jedan u jedan dan isti svezak i tako ovdje ima aha a to to su to su isprintani znači, na hrvatskom ovo da, da, o su ovaj radni svesci. A na kojem jeziku je ova? Na engleskom. Okej. Okay. A znači ovo su radni svesci koji postoji 62, 55 svezaka i 7 dodataka. 62, kad zbrojite osmicu, dobijete osmicu, to je znak. 20. Kako se zove u stvari međunarodna organizacija koja ed educira ljude o tome? Da, to je svjetska bratska zajednica. Svjetska bratska zajednica, I znači više manje u skoro, dosta Oko država svijeta, ali? 52 to? države na planeti zemlji. I onda vi ste svi organizirani, u isti dan radite ta da. čitanja. Aha. Tako je, znači smisao je toga da svi mi na planeti čitamo u isti dan, da bi se po, podigla magnetna aura ujedinjenja svijesti na Aha. planeti Zemlji. Zanimljivo. Jer kad mi svi čitamo tog istog dana i ovaj svezak djeluje, on se čita u 24 sata. Jel se morate naći da to čitate ili to svak čita doma ali u određeni sat? Kako to da, imate, ovo, imate radni program znači, koji mi obavljamo u, u našim studiranjima uh -huh. i imate osobni program koji se čita iz ljubičaste knjige, a možete čitati iz ove knjige Okay. Sad kad smo ovu knjigu dobili, kad je prevedena, mi, mi u biti u buduće osobni program možemo raditi iz ove ljubičaste knjige. Mm -hmm. Kako vidite, ona je ljubičaste boje. Kao halin. Da. <laughs> se <obukla> da, namjerno. <laughs> točno, da. Zlatna Da, ljubiča, da zla, i zlatna boja je da. nje. Znači, zašto je ona ljubičasta? Zato što je omega dimenzija izlaz ljubičaste boje biti Ljudi ne znaju kad se križaju, kad to rade, mm -hmm. oni rade spajanje alfa i omega, znači mm. ljubav i znanje i ona je data znači iz omega dimenzije, omega dimenzija je ta dimenzija, dimenzija izlaza, a alfa srce je dimenzija ulaza i to je vertikalna evolucija kad postavljano pitanje zašto smo ono na početku, kad, kad e? smo ovaj... E, što je u knjizi, kako je, mislim, reka si kako je napisano fotons, kako se ka fotonsko? Svjetlo, svjetlo s Svjet... foton ciklon tehnikom. Tako je, znači sad, sad me to navodi, znači na dublje, znači koji su sve kako bi nekom lajku objasnila koji su sve sadržaje knjige. Knjiga se bavi strukturom svemira, duhovnim znanjima, jel? E, tako ja to nekako shvaćam. I na koji način je ona, ona je pisana koliko sam ja shvatila dok sam se pripremala za podcast, kanalizirana je. Jel tako? Ona je spuštena, to znanje je spušteno me Mevlani u Istanbulu, točno. to jest njeno točno ime je Vedija Bulent Čorak. Da. gospođa je zapisala tu knjigu kroz neki duži vremenski period. Točno Možda je... možemo nešto malo o tome reći, to mi zvuči jako zanimljivo. Dakle, gospođa je pisala 12 godina u knjigu. Mm -hmm. Znači, pisala je od ovaj, tih 12 godina i od 81. do 93. Ona je na neki način ka kanal nekakav, jel? To znanje je spuštano kroz nju. Da, gospođa je u biti onaj predstavnik sistema univerzumskog sistema. Dobro, za zemlju kao. Za zemlju. Mm -hmm. Znači kad bi mi sad gledali e, e, Istanbul, on je konzulat univerzuma, a ona je u biti konzul koji je zadužen za planetu Zemlji. Uh, zašto je to tako. E, kako možemo vjerovati u to, na da, kako možemo vjerovati. I kako možemo znati da je knjiga vjerodostojna, ali da sad gospođa, ne znam, da. je to izmislila ili ko zna koji entitet Upravo, dao. To će neki gledatelj pomisliti. Tako je, točno. Znači, ovdje svaka poruka je potpisana od različitog izvora. Vi imate, na primjer, Arhanđela Gabriela, znanje spušteno kroz kanal Alfa. Kanal Alfa je u obliku kišobrana. Znači, planeta Zemlja, je nagnuta po 23 stupnja. Mm -hmm. Magnetno polje, sva ujedinjena magnetna polja se nalaze u, na kišobranu kao ono platno. A ona ručka, to je kanal alfa. I taj kanal alfa je u ovih 6000 šest tisuća, šest tisuća godina se pomjerao. Prvo bio iznad Tibeta. I tamo su došle filozofije mm -hmm. dalekog isto. I to je bilo 2000 godine pre Mojsija, pa se onda pomakao prema Egiptu, pa je došao tamo mm -hmm. i onda je Mojsije zapisao. Ljubila, I, da, da. Tako je. Onda se pomogao, taj kanal, gospodni kanal se pomakao prema Jeruzalemu i Meki i šta je došlo onda? Kršćanstvo i islam. Mm -hmm. I to je zajednički program. Znači imali smo dvije godine prije Mojsija, pa smo imali dvije godine mm -hmm. za vrijeme Mojsija, i imali smo dvije godine od 0. godine do 2000. godine gdje je bio ujedinjen program Isusa i Muhameda, a to je znači znanje. Muhamed je dao znanje, a Isus je dao ljubav. Uh -huh. I sada je došlo vrijeme da taj kanal Alfa dođe u Anatolijsku Tursku. I on se upravo sad nalazi iznad Anatolijske Turske, odnosno gdje se spajaju Azijski dio i europski dio. Na tom dijelu se nalazi. Mm -hmm. I taj kanal alfa je u biti putem tog kanala je ova knjiga ispuštena. Dakle, to, to se zove kanal gospodnji kanal. E sad, što se tiče Ljubičaste knjige, pitali ste me još kako možemo je vjerovati. Tako zašto, zašto da, je. Zašto bi joj Zašto recimo to, a ne Biblija, Vede, Bhagavad Gita ili ona sadrži sva ta znanja. Da, u ovoj prvoj svesci sve su, svih pet svetih knjiga je u prvoj svesci. Znači, ona je okuplja sebe, u sebe i zato je ovaj svezak jako moćan. On je u biti jedna trećina čitave knjige. I zato mi kad radimo misiju, mi ove sveske šaljemo kao misiju. Zašto je ovaj svezak tako moćan? Nas univerzum ne može učitati i ne vidi nas. Onog momenta kad vi dobijete ovu svesku i kad je pročitate, vi ste ujedinili svih pet svetih knjiga i spojeni ste na jednoga. To znači da vi tad kad ste ovo pročitali, univerzum vas skenira i on vas vidi. Čita sve vaše datoteke, sve vaše prošle živote. Pored vas postoji lampica koja svijetli u skladu sa vašom moći vas kao, kao ljudskoga bića i na takav način onda nas stavlja pod zaštitu godinu dana. Sve one koji dobiju ovu, koji dobiju ovu svesku. Znači, mi u misijama imamo svi solarni učitelji, zato nas ljudi pitaju, pa dobro, zašto vi dijelite te sveske? Koji je smisao da vi dajete te sveske? I je upravo to je razlog zašto se ove sveske dijele. Da bi svako ljudsko biće dobilo ove sveske. U biti plan je da sedam milijardi ljubičastih knjiga dođe vrijeme da svaka kuća ima. Je li, uh, važno, sa, je li, je li dovoljno da kuća samo posjeduje to ili je Esencijalno da se pročita to. <laughs> Žao mi je. To su, to su nekada govorili da, dovoljno, da imate samo da vi si Aha, treba se pročitati. Znači, ne možete. Znate šta? Da. Znate šta je smisao što smo mi došli na planetu Zemlja. Što? Smisao evolucija. Jasno. Jedini to je razlog što smo Duhovna mi Duhovna evolucija misliš. Tako dakle, da. dakle. znači, Evolucija. A da bi uh, shvatili koliko je uh, uh, taj naš sad ovaj trenutni život jako bitan. Zašto je toliko svijesti na planeti Zemlji? Upravo iz tog razloga što je bitno da napravimo evoluciju. E, pazite sad šta se dešava. Ta evolucija može trajati jedan život, može trajati dva života, može trajati, ne znam, ali nema se vremena. Gledajući realno na planeti Zemlje je još ostalo dvije ili tri evolucije. I sad im je završen. Što to znači, molim te ponovim, mi da je ostalo dvije ili tri evolucije? To znači da smo došli u takvo magnetno polje gdje su tolike moći se spuštaju na planetu Zemlju da naš stanišni potencijal kako se, kako se univerzum mijenja poziciju neće moći izdržati moćne energije koje se spuštaju jer mhm. će doći vrijeme kad će naše stanice stradati od te moćne energije. Aha, doće do uništenja? Da, neće biti uništeno. Jer ajmo sad zamislite da kamen bacite u vodu. Šta se dešava? Da, no, ripples, kako se kaže, koncentrični krugovi, Tako, da šire znači, se. Šire se. Što idete dalje od centra, sve moć manje. Da. Što idete bliže centru sve moćnije. Mm -hmm. Znači, mi idemo prema centru i naše stanice trebaju postati negorive stanice. Onog momenta kad dođemo u takvu poziciju da više ne mogu biti, izdržati tu moćnu energiju, mi dolazimo u problem. Zato nam je data ova knjiga. Zato se ona zove knjiga spasa. Mm -hmm. Jer ona nas upisuje beta energijama. Na takav način nam pomaže da mi u jednom životu napravimo, napravimo evoluciju od tisuću godina. Mm -hmm. To je problem. Mm -hmm. I šta je još bitno da razumijemo? Da je ovakav način univerzum nam dao ruku i dao nam ovu knjigu da bi ubrzali našu evoluciju da bi mi sad u jednom životu završili sa našom evolucijom. Jer sljedeći životi kako, kako budu dolazi na planeti, sve će biti teži uljet. Da, isto kao i šta vedopisu, sve teže i teže vremena. Tako I je. I sada smo svjedoci već teških A zašto su teža vremena? Ajde objasni. Zato što uh, univerzum, božanski autoriteti, naš gospod, stvoritelj, mora slomiti krute svijesti. Mm -hmm. Krute svijesti. Krute svijesti. A kako će ih slomiti? potreškojima po, po, po teškoćama da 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 po teškoćama to jedini način kako mi možemo kad kažeš kruta svijest misliš na ljude koji su materialistički... Uvjetovani, i to ujetovani sve neograničeni znači. samo na tjelesnom nivou a, na tjelesnom da. nivou vezani za materiju mm -hmm. dakle je to je stvar. Ja sam uh, pokušao da, uh, ovo ću sad reći i za naši, radi na, naših uh, braća i sestara mm -hmm. koji su olani učitelji, ja sam pokušao da se držim što više ovoga, međutim, vi ste mi sugerirali da, da pričam ovako. Tako pa, je. Da. I, ovo je opušteni podcast, da, razgovor, a da, ljudi koji, koji koje zanima više će doći na vaša predavanja. Svi linkovi će biti u opisu videa, smatram da je nekako zanimljivije predstaviti možda to i kroz tvoje osobno iskustvo i naravno dotač se tih generalnih točaka koje, koje su bitne. Tako da, braćo i sestre, <laughs> shvatite vašeg miću da, da mora sad malo opuštenije pričat. <laughs> Tako je, jer ja u biti uvijek kažem je, mi u programu nismo ja, mi smo mi. Razumijem, razumijem. Znači, mi, naša forma nije bitna. Uh -huh. I iz tog razloga je jako bitno da ovo e, dopre što više, uh -huh. do, što više ljudi, jer e, svaka e, ljudsko biće koje dođe u dodir sa ovom knjigom, i koje dođe dodir sa ovim radnim svjeskovima, mi smo mu dali uže spas. Uh -huh. A sad na njemu je ga prihvatiti, znači, znači, jedin, to jedin, Tako je. Jedino što mi možemo napraviti, je da damo samo čovjeku... Apsolutno, ne možete ga nasiliti. Ništa više. Nas, A on će se uh, verati uz to uže mm -hmm. i od... E sad, ajmo, razu... ajmo još sad ovdje približiti da razumijemo šta je to uže, šta je srebrna nit i šta je, šta je to ovo je dakle srebrna nit gdje svako ljudsko biće to tu srebrnu nit postoji. Što je to? To je kao neki dio energetskog tijela astralnog, jel? Što je to? Ovo je jedna nit, ajmo sad to našim gledateljima objasniti znači srebrna nit je energetska nit kad smo mi prvi put bili napravljeni kao energetsko klupko, mi smo se odmotavali spuštali u dimenzijama uzeli došli do dimenzije forme uzeli formu obavili naš esencijalni gen i spustili se do treće dimenzije u tom svakom spuštanju mi smo ostavljali dio sebe u svakoj dimenziji tako ako smo imali gore tisuću duhovnih jedinica, mi smo se spuštali, spuštali, ostavljali dio sebe i to uže, energetsko uže, je to uže uz koje kad se mi vraćamo, kad radimo inkarnacije. Naprimjer, e, imamo evolucijski gen i esencijalni gen. Esencijalni gen, ono je, ajmo reći, u duši božanska iskra. To je esencijalni gen. On je uvijek isti, on sve znaju, on je nepromjenjiv i evolucijski gen, fizička stanica naša, to je ono što mi razvijamo. Uh -huh. Ako gledate znak beskonačnosti, ovo ovdje, ovo je znak beskonačnosti. Ovo bi bila dolje energija, materija, evolucija, razvoj. Ovo su atomske cjeline, gdje mi radimo, kružimo i razvijamo se. Ovdje je izlaz i prelazimo u drugi. Ovo je pozitivni univerzum, ovo je negativni univerzum. Znači, uh, mi u, u, u biti mi smo došli na planet Zemlju gdje je planet Zemlja naša škola, gdje mi učimo putem iskustava da bi postigli da naš evolucijski gen postane isti kao i ovaj gore esencijalni odnosno ona iskra koja je u nama, esencija božansko. Na takav način ćemo mi kad dovršimo evoluciju, ovaj donji dio će se spojiti sa ovim gornjim i postaćemo o, postaćemo savršeni. Mm -hmm. Znači, ulazimo cijelina unutar cijeline i mi tad postajemo savršeni. To je smisao razvoja. E sad, ova nit, mi radimo, radimo eh, inkarnacije na zemlji i svaki put mi napravimo pomak u našoj evoluciji. I mi se podignemo za određenu razinu. Ovo je duhovna cijelina gdje završavamo. Mm -hmm. Gdje se stapamo sa postojanjem. A ne kad smo bili tamo? Da. Da, okay. da. I onda smo se spustili okay. do... Zbog čega? Zbog svoje želje? A, to u knjizi, pazite, knjiga je toliko ima znanja da bi ja vama mogao pričati mm -hmm. satima i satima. Mi smo se spustili iza zastora besmrtnosti. Bezmrt, Došli smo u inkarnacije, zakon inkarnacije i karme jer nismo bili usklađeni sa božanskim zakonima mm -hmm. to je jedan od razloga može postojati više razloga jedan od razloga dakle, da mi svoju energiju koju smo dobili nismo propuštali dalje zašto je nismo propuštali jer smo se egom odvojili mm -hmm. znači a, najveći problem je tu ljudsko biće ka, njega ego odvaja od cjeline da i on kad postane odvojen od cjeline, on tad ne propušta energiju i on na takav način, on na takav način po božanskim zakonima, on se istog momenta prebacije na na... Degradira na neki način da. bi mogli reći ima dosta razloga e... koje mi bi mogli sad objašnjavati Dobro, zašto smo smo došli ima tu dosta svijesti koji su došle da samo daju da, da pomažu posebnih duša neki da da, da. posebnih duša sa posebnim zadatkom po pa posebnim zavjetima i tako dalje i tako dalje to je, to je tema koja je do, dosta dosta duga ali je u svakom slučaju bitno da razumimo da mi knjiga je u biti ova cjelina, uh -huh. to je knjiga, uh -huh. to je izvor, to je čisto. Uh -huh. Uh -huh. A ovo sve što idemo dalje od knjige, što nosimo vodu, dalje ona je zaprljana. Uh -huh. I sad se od nas traži da mi točno i striktno se pridržavamo ove knjige i da mi samo tumačimo u skladu sa ovom knjigom. Ja e, i mi svi, solarni učitelji, mi izbjegavamo ovakav način pričanja. Uh -huh izbjegavamo zato što ja sad vam, vama pričam iz svoje esencijalne svijesti a ja mogu doći do razvoja nisam došao tu nisam došao do knjige već vam pričam iz ove razine ok to znači da ja to što pričam nije stvarna istina znači mi smo udaljen od te istine. Ali ja to pričam onako kako razumijem. Ali, Ajde, kad, kad, kad već što spominješ, Mičo, kako si ti, ja znam da ti dolaziš iz, usp... iz poslovnih voda, ono, biznismen, kako si se ti došao do ovoga? Pa gledajte, svi imamo, imamo e. putove, tražite, e. tragate, prolazite kroz razne faze. faze i jednog momenta meni je došla ta knjiga i to je bilo to. Odmah, čim se dobio odmah, odmah te se Prvi put sam je pročitao, nisam razumio ništa i kasnije sam išao i što sam dublje išao, onda jednostavno moj interdek, logika i spoznaje su počeli otkrivati da je to ono u biti što ovim vremenima treba. Da. Jer kad gledate u razini evolucije imate prvo formu, to je moljenje, klanjanje, e, rituale, ceremonije. to je forma. E. Mm -hmm. To je služenje u formi. onda imate služenje iz esencije. I imate kasnije, iz esencije bi mogli reći da dolazimo do viših razina i dolazimo do kraja završnog dila gdje, gdje mi svaćamo istinu putem intelekta, logike i spoznaje. Nemamo potrebe za ništa, sa nikakvim drugim nego za ovim tu. Zašto je to tako? Intelekt je moćan potencijal. Logika je zemaljski potencijal. Spoznaja je duhovni potencijal. Kad to troje dovedemo u razinu, mi smo savršena ljudska bića. Odnosno, kad povežemo srce i um. Mm -hmm. Tad postajemo sada. To je vertikalna evolucija. Mm -hmm. Znak uh, svastike nam to govori. Da, da, da. da znači da, da. vodoravna je religijska dimenzija, a oni na kraju nas, oni kako se zovu na svaštice, Kracim, ale... kraci, oni nas okrenu mm -hmm. kad dođemo do nje točke u evoluciji i pređemo na vertikalnu i onda da. dolazimo. I na kraju, dakle u čitavom evolucijskom sustavu sad završnom mi dolazimo do, do ovih. Ovaj. A reci mi, čekaj, nisi mi odgovorio, ali nekako smo otišli, pošto ima tu jako puno tema, uh, o toj gospođi Mevlani. Možeš li nam malo više reći nešto o njoj, koja je knjigu zapisala? Da. Ona... I zašto se zove Mevlana? Mevlana, u, uh, vidite... Mislim, stvari, njeno pravo ime je Vedija, Bulen Čorak, međutim, je. zovete je Mevlana. Mevlana je boži podanik u prevodu. Ona je ta koja spušta božansko svjetlo uh -huh. na čovečanstvo. Međutim, razlikuje se Mevlana od Onsu, Vedija, Bilent Čorak. Da. To je razlika. Ona je u ovdje. Mevlana je svijest. Uh -huh. Znači, u univerzumskim dimenzijama Mevlana se prevodi kao ujedinjeno magnetno polje, završno polje, evolucijsko polje, dimenzija istine. To je Mevlana. I zato ovdje mi vidimo da postoji šest ovih trokuta. To je zakon sistema šestara. Ovdje su Isus, Muhamed, Mojsije, Bejti, Kadri i Mevlana. A svi oni kad dođu do završne evolucijske razine, svi u tim svim magnetnim poljima, kad pričamo o kršćanstvu, kad pričamo o židovima, kad judaizmu, kad judaizmu, islamu, mm -hmm. znači svi je ovaj, ovih šest rokuta predstavljaju zakon sistema o šest trok. Znači kad je gospod prvi put stvorio iskru, duše, bile su ovih šest unutra gena. I ti geni su kasnije započeli čitav program na čovečanstvu. Zato je Mevlana svijest, kad pričamo o njoj, ona je svijest i mi ne pričamo o fizičkoj osobi, već o svijesti. I iz tog razloga ovi trokuti upravo nam na početku ove knjige, ove, ove sveske koje mi dijelimo, objašnjavaju zašto oni tu postoje i zašto je u biti sad bitno na planeti Zemlji da se čovečanstvo ujedini bez obzira na religiju, naciju, rasu, vjeru u božanskoj svijesti. I upravo to knjiga od nas traži. Da, da li knjiga traži na neki način da, da se odbace sve druge knjige? Ne, ne. Ok, to je važno. I to, to je jako bitno da naglasim Jer obično kad neko kaže samo ova knjiga, zvuči malo sektaške, samo ova knjiga nije jedna druga Ne, vijema. ne, ova knjiga ne traži da se nikoga. Da. Naprotiv, ako ideš u crkvu, ako ideš u džamiju, ako ideš u sinagogu, ti trebaš, možeš, želiš, ako si ti i ona inače kaže, ako želiš čitaj knjigu. Ako ne želiš ne čitati. Znači komplementarna sa svim religijama Svi. i duhovnim pravcima. E to, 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 to je dobro. To je znači absolutno. ne traži da odbaciš. Ne, ne, e ne, to. Ne, ne, I to i, i nije u redu da se mm -hmm. radi. Jer vi kad gledate uh, značenje, tu je uh, dosta toga ima i nije sad smisao da ja vama prenosim znanje ovdje, nego je smisao da ljudima što više približimo ovu knjigu i da oni što više razumiju zašto je ova knjiga došla na planetu Zemlja. Mm -hmm. Je li gospođa Mevlana, ona je živa, mislim tu je Da, što? evo, gledajte, sad 29.11. njoj je stoti rođena. Stoti rođen tako, ona ima sto godina. Bo, I živi u Istanbulu? I u živi. Je li ona kao, ajmo reći, vaš glavni učitelj, kako bi to nazvala? Mhm. Je li ona, to osoba on... kojoj se obraćate ne, na ne, vrhu kao hierarhije? znate šta kaže ona za sebe, da je ona otirač. Otirač? <laughs> dakle, to je tako ponizna osoba, ispunena ljubavi, blaženstvo i, i, i ne znam s osjećanjem mm -hmm. da to ne možete opisati. Riječ. Da li imate vi hijerarhiju u vašoj grupi braća i sestara? Ne, ne. ne. ne, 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 ne. Mm -hmm. Mi okay. smo svi to je jako bitno za čovječanstvo. Inače, kod si, nema kod nas nikakve hjerarhije. Ali postoje solarni učitelji. Svi ljudi su izkusan. u knjizi, pa i Mevlana je solarni učitelj. Aha, aha, okej. Okay, okay. Nema razlike, da, da, da. jer moramo znati da svi mi smo jednaki. Mi smo mm -hmm. svi, kad dođe moment spajanja, kao što kap dolazi u ocean, kad se spoji, mi smo svi jedni i nema razlike. Upravo je to a u, na svakom mjestu se ovdje traži, u, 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 spominja u ovoj knjizi da, da smo mi svi braće i sestre. Onog momenta kad mi dođemo u stanje savršenstva, kad završi najveći problem sa revolucije ego. Znači mentalnim putem kad vršiš napredak, ego je tu najveća ovaj prepreka. prepreka jasno. Da i kad se ego, znači ego je zemaljski potencijal koji odvaja ljudske svijesti od božanske svijesti kad savladamo ego onda mi se svi stapamo u tu dimenziju postojanja mm -hmm. a ta dimenzija postojanja je dakle kad radimo evoluciju pr prvo dolazimo do bože ja jesam i poslije toga to kad bi gledali ovako bilo bi ovaj esencijalni evolucijski gen bi do, dotakao esencijalni gen to bi bilo bože ja jesam Spozna bi da postoji ja. To što je ja u meni, što je božansko, što mi mm -hmm. otkrivamo i želimo spoznati je upravo tog momenta kad dotaknemo tad i poslije toga dolazi da se stapamo sa, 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 sa. božanskim. Sa Evo sad ono što me zanima, znači meni je super to što si rekao da nema odbacivanja drugih religije, duhovnih pravaca, svak može imati dobrovid, proučavajući ovu knjigu, kompatibilna je sa svim. Da dodamo, znači ateisti, vjernici, mm -hmm, svih oblic, svako ljudsko biće se može uključiti u ovaj program. Mm -hmm. nitko, i nitko ne treba, ovo što se rekla, nitko ne treba odbaciti ono što, što, je, što jeste naproti to nam u knjizi i traže da, da, da se to tako, tako ovaj, prihvati. Amo se, amo se malo srut na sadašnje na aktualno vrijeme u kojem živimo. Znači mi ovdje trenutno sad kroz ovih zadnjih par godina smo proš, pro, još uvijek prolazimo vrlo, vrlo izazovan period. U našem neformalnom razgovoru prije podcasta si mi spomenuo kako je naš, nazovimo to, slavenski gen jako duhovno moćan i da ćemo mi kroz neko vrijeme biti čak i nekakvi nositelji nekakvih znanja. Da li se možeš malo više osvrnuti na to? Pa ovo područje naše točno je da smo mi u ovom programu, ako gledamo ovaj program u, u smislu evolucijskog razvoja, da je dosta aktivan, da, da je uh, težak misionar nije bilo lako biti u ovom programu, vjerujte. I sva, uh, sva naše braće i sestre kad uđu u ovaj program objasnit ćemo imaju ogromne benefite. Jer mi u ovom programu koji radimo u ovom programu mi služimo, uh, znači uh, rekli smo kad služiš u formi služiš sebe, kad služiš u esenciji služiš za čovječanstvo. Kad služiš, radiš i obavljaš misije, ti služiš za kozmose, univerzume, za čitav postojeći sustav koji postoji u univerzumu. Znači, taj univerzumski sistem je taj za koga mi služimo. I taj benefit koje svako ljudsko biće radi na ovom putu, on će imati svoj vrt, ili bašću kako god hoćete, kako je ko zove, onoliko moćan koliko spasi duša. Što, će što nego... to točno znači? Nisam te to... Imaćete Kaka toliko vrta? cvijeća mm. u svome vrtu. To je neka metafora? Metafora, da. Okay. <laughs> onoliko koliko ti spasiš, pomogneš Aha. da spasiš ljudskih duša. Dakle, onoliko koliko im ti daš uže u ruke i on na takav način se spasi. Jako je bitno u ovim teškim vremenima pomoći. To te te misije. Znači tako. kad kažeš misija to znači pomaganje ljudima da dođu do znanja, jer znanje je moć, primijenjeno znanje. Je, je moć. Tako je, tako je. Mm -hmm. Znači naša jedina misija da što više ljudi dotakne ovu knjigu, da spozna ovu knjigu, jer ova knjiga ja je studiram deset godina i vjerujte mi da nisam otkrio niti, niti mali dio toga. Ima na našim prostorima ljudi koji studiraju 15 godina i tako dalje ali ona je jako, jako, duboko trebate zaroniti da je spoznate. Pitala si me... O, za, za slavenski gen? Da, <laughs> da. Znači, počeli smo objašnjavati u na, na, našim Il, prostorima... gen, kako Tako, ko voli reći. Znači, mi sad, na, Hrvatska, ima totalnost od 18. Koja, Što to znači? Totalnost od 18 je najmoćnija, ako ćemo gledati, ovaj, evo tu ću sad malo pogledati ovdje, najnapredniji, najmoćniji program studiranja knjige znanja na, zem, na, planeti Zemlje. Wow! Znači, totalno 118, šta znači 18, kad gledamo 18-ica? 18 znači 1 i osmica. Mm -hmm. 1 je 1. Mm -hmm. A osmica? Šta? Beskonačnost. Beskonačnost. Mm -hmm. Znači, postoji zakon sistema 18 koja sva magnetna polja koja postoje u univerzumu drži pod sobom. I ta osamnaestica, kad se stvori u zemlji, to je jako moćan program. To je najmoćniji program koji može postojati u jednom u jednoj zemlji na našem magnetnom polju Hrvatske. Pored totalnosti od 18, samo ću još nabrojati da postoje i vijeća, postoje i totalnosti od 21 i postoje totalnost od 18. Totalnost od vijeća su tri osobe koje u jednom gradu osnuju vijeći. Mm -hmm. Jako je bitno u Splitu imamo jedno vijeće. Jako je bitno i pozivam svu našu braću i sestru u Hrvatskoj da osnivaju u gradovima vijeća, da spuštaju božansko... Šta, šta bi bila vijeća? vijeće Kao? bi bilo tri osobe. Tri osobe koje se nađu i tako proučavaju je, za, knjigu? Da, i... Tako je. Zašto je potrebno tri osobe? To je trokut. Ako imate jedan, jed, dvije točke, to je pravac da bi bilo magnetno polje, potrebna je treća osoba. Njih tri osobe stvaraju magnetno polje. I oni putem spajanja na alfa kanal, putem, znači mi svi u univerzumu imamo šifru, kao što imamo na kompjuteru, uh -huh. internetu. Vi da bi otvorili program i ušli na internet, šta vi koristite? A možete bi uh -huh. šifre. Yep. Mi u univerzumu, svi solani učitelji na planeti zemlji imamo šifru kod putem kojega mi otvaramo univerzumski program. I kad studiraju tri osobe na, planeti, na u određenom gradu, oni su doveli tu moćnu energiju u taj grad. Oni su napravili, zamislite sad, da mi u svakom gradu u Hrvatskoj imamo osnovana vijeća. Pa naša Hrvatska bi svjetljiva. Mm -hmm. Mi sad imamo uh, u Splitu, u Dubrovniku, u Rijeci, u Puli, u Zagrebu. Jel imate u drugim državama, bivše Jugoslavije? Da da da. da, da, da. Znači, isto ima. Postoji u Srbiji, postoji u Bosni i Hercegovini, uh -huh. u Sloveniji, Makedonija je pri otvaranju. Znači, naš ovaj, ovo naše područje je jako moćno po tome dijelu i iz naših zemalja su u drugim zemljama isto tako ostvorili vijeća. Znači, naš Gensa ovih prostora jako, jako je ovaj, u knjizi znanja zastupljen i to govori da su to napredne svijesti. A, svi oni koji uđu u program, za njih se kaže da su oni dali zavjet univerzumu, da će služiti čovečanstvu. Obično svijesti se takve vrate obrnutim putem, Šta znači oborniti put? Ako je on dosegao evoluciju do određene razine. Dakle, nirvana je šesta dimenzija. Nirvana je e, dimenzija besmrtnosti, to je žuta boja. Iz te dimenzije, e, kad prođemo u tu dimenziju, ili na kraju četvrte dimenzije, u, u, u plavoj e, ovoj, e, zemlji, potpisuju se zavjeti. I takvi napredne svijet. Znači, svi ovi koji, naše braće i sestre sad, koji gledaju ovaj podkast i koji se osjećaju da su spremni da mogu pomoći čovječanstvu, našoj e, državi, magnetnom polju našem, e, čitavoj planeti, oni će se prihvatiti i doći će ovaj program. Mm -hmm. I zamislite sad kad bi poslije ovog podcasta, pardon, kad bi poslije ovog u svim gradovima počeli, počeli nicati ovaj, pa vi ste napravili doneba baš ovaj podcast sad koji gledaju ljudi. Znači kad bi, kad bi se desilo tako nešto i zato je jako bitno da što više ljudima približemo istinu da ljudi spoznaju ovaj program. Mm -hmm. Problem je što do velike mase ljudi mi nemamo. Evo doista je ovo stvarno od vas ne znam kako bi to nazvao. Pa slušaj, mi, mi, stvarno pružamo priliku svemu što smatramo da duhovno može uzdići ljude. Zašto, zašto ne? Ja isto osobno isto želim znat. Ne znam, skoro znam nešto malo o tome, ali evo i dosta gledatelja je tražilo da se malo više priča o tome, jer dosta je to misteriozno još ovdje, dosta nepoznato. Pa je upravo evo zato je ovaj podcast da saznamo malo više, pa da gledateljevi sami ko, koga zanima malo dublje prouče. E, normalno, s, s, mi ćemo ostaviti linkove gdje se mogu obrati vi imate vašu web stranicu, vi imate Možemo, ako, a, a, redovno predavanja. Da, ako, ako dozvolite vi to sam i pitao, ostale solene učitelje, da, da na kraju stranice vaše navedemo sve gradove gdje, gdje o, se mogu javiti, oni koji mm -hmm. žele da. i da ne ostavimo kontakt telefone, Naravno. da evo zahvaljujem vam na tome zato Nema što će nam to... problema. Nego, Htjela sam, sam te pitati... Oprosti, nisam rezi, dovršio rezi, samo rezi. o totalno to da sam, jako nam je bitno to. Rezi. Dakle, rekli smo da je to najnapredniji i najmoćniji program studiranja knjige zana na zemlji. Da bi povezali svoje magnetno polje s kozmosom putem tog energetskog mosta, ubrzali svoju evoluciju, svaka zemlja treba pokrenuti ovaj program i osnovati totalnost od 18. Totalnost od 18 je okomita energetska poveznica koja registrira karticom magnetne polje zemlje u kozmos i samo je jedna zemlja osim Turske i znači, Izraela. Uh, u ostalim uh, zemljama je dovoljna jedna vertikala. Turska gdje se nalazi kanal Alfa, ona ima 18 puta 18 totalnosti. Izrael je poseban program. Zašto? Zašto? Izra, zato što Izrael da bi nastupio mir na planeti zemlji, Izrael bi trebao napraviti šest totalnosti od osamnaest šest puta osamnaest i sto osam ne ide. Imali su jednom momentu, mislim da su imali tri. I jako je Izrael kao narod u tom smislu ima određenu ulogu i naše braće i sestre se tamo trude, daju sve od sebe. Mm -hmm. Da li će uspjeti, kako će uspjeti, vidjet ćemo. Mm -hmm. Dakle, šta smo rekli? Da, preko poveznice totalnost od 18 kozum skenira sve sektore zemlje i usmjerava svoju potrebnu pomoć. Totalnost od 18 je centar knjige znanja te zemlje i iznimno značajan za tu zemlju. Frekvencija studiranja koja obavlja totalnost od 18 biva posuta poput kiše na magnetopolje tog naroda i na taj način oni koji mogu primati beta frekvenciju knjige znanja po te frekvencije imaju dobrobit u skladu sa svojim stupnjima svijesti. Dakle, ona vertikalno vrši uh, spuštanje moćnih energija, a sva vijeća vrše horizontalno. Mm -hmm. Tako da se sad na, nad Hrvatskom stvorio križ. Znači ha. stvoren je uh, moćno. Samo ma, nad Hrvatskom ili nad cilom regijom. Sad je nad Hrvatskom, nad Hrvatskom i u Srbiji, mm -hmm. ima isto totalnost osamest mm -hmm. koja je osnovana i oni tako rade. Okay. Znači, ako gledamo u Europi, mi smo u biti četvrta zemlja u Europi koja je osnovala Totalnost od 18. Mm -hmm. U svibnju ove godine. I mi popunjavamo svoje mjesta. E Totalnost od 18 se nalazi u Zagrebu. E, nas je tamo 18 solarnih učitelja. Svaki solarni učitelj treba imati svoj cvijet. Cvijet? Cvijet. To Što to zove. Znači? Cvijet je u biti znak sjemena. Odnosno znak širenja odnosno znak razvoja odnosno znak šestica znači to je šest broj šest broj ima tu moć možemo vam kasnije pokazati zašto je šestica moćna i e, solarni učitelj koji na sebi ima povezano šest latica on stvara to moćno magnetne polje sjemenja, širenja i, i na takav način mi pomažemo dijelovima na ostale svijesti znači u naš program u Zagrebu treba 108 latica. Pozivam sve našu braću i sestre koje se mogu uključiti u totalnost od 18, da se jave i da nam daju pomoć da stvorimo moćno magnetno polje i da taj naš program digne se na još veću razinu. Dakle, bez obzira kogod je u esenciji smatra da može i da želi, on je dobro došao u ovaj program. Kad kažeš program, što program još podrazumijeva osim studiranja, čitanja knjige i misionarskog rada, širenja? Da li vi imate određeni životni stil koji treba slijediti ili neke duhovne metode ili nešto? Ili jednostavno je to nevažno za vas? Pa je, važno je. Važno je... Uh... Obično kad neko slijedi neki duhovni prac ili religiju, postoje razni zakoni, pravila ili ponašanja, su... navika, molitvi, ne znam, meditacija, Pitališ... vegetarijanstva, ne znam. Pitališ Arhanđela Gabriela kakav misionar treba biti? Da. Ko bi trebao, ko je taj misionar i šta je arhanđel Gabriel odgovorio? Zrela što osobe se, sad vam čitam iz knjige jedan jednu poruku koju je potpisao arhanđel Gabriel. On je direktno dao tu poruku. I ona glasi ovako Zrelost osobe se pududora sa njeznim ponašanjem. Svatko vidi božansko svjetlo njezina srca, u vezi s tim ne postoji ništa nerazumljivo. Znači, bio je, bio je, pitanje koje se kvalitete traže za zrelu osobu i uzvišene misionare. A on je odgovorio. Ako je osoba nadišla sebe, ako je integrirala sve u svojim očima i srcu, onda je ta osoba u posjedu čovečanstva, a ne same sebe. Ako osoba za sebe pretpostavlja da je zrela, onda je ta osoba nije zrela. Ako pretpostavlja da je uzvišeni misionar, onda nije zaslužila to misiju. Zaslu, zasluga u misiji podudara se sa učinjenim djelima. Zasluga znači zaslužiti obavljenu misiju, no zasluživanje se postiže zrelošću srca, a to se postiže ulaganjima učinjenim stoljećima. Hmm. Da, u sve logično je. Stavove onih koji predsjeni u skladu sa stavima svih ne moraju biti istovjetni u Bogu. U stavu Boga vrijedi zrelost esencije, oka i riječi. Ako vi nikoga ne ponižavate, ako ne činite nikakvu diskriminaciju među ljudima, ako se pretvarate da niste vidjeli ono što ste vidjeli, da niste čuli ono što ste čuli, ako možete svoju ljubav jednako podijeliti svima, tada vi možete pronaći odgovor na pitanja koje ste postavili o zreloj osobi i uzvišenom misionaru. Bog vas blagoslovio, ostanite dobro zdravlja, kaže nam Mustafa Mola, u islamskoj dimenziji on se zove Mustafa Mola, Dobro. u kršćanskoj dimenziji se on se zove Arhanđel Gabriel, mm -hmm. odnosno Sveti Antun. Sveti mm -hmm. Antun je u biti Arhanđel Gabriel. Mm -hmm. To se ne objašnjava nam u knjizi I napomena, ta zrelost je svojstvena samo putnicima na božanskom putu, no biti smetnja ljudskom biću govoreći istinu, svojstveno je misionarima evolucije. Prvi spašava samog sebe, drugi spašava mase. Mm. Znači, to je jedan... E, vidite koliko su ovi, ove poruke nadahnute. Da. Vi svaku poruku ovdje na takav način kad čitate, ona je toliko u vama e, diže energiju i toliko vas diže u evoluciji, pomaže da u biti e, je ono što sam vam ja govorio, jako bitno redovno čitati svaki svezak čitanjem redovno svakog sveska mi upisuje... Što znači redovno? Svak, svaki dan određeni... Svaki, jer ona nas štiti 24 sata. Aha, znači, koliko dnevno ti čitaš to? Naprimjer, svak na svoj način čita. Ja redovno pročitam mm -hmm. ovaj svezak jednom mm -hmm. i još ga pored toga protumačim. Mm -hmm. Znači, prođem ga svojim riječima i pokušavam. I vjerujem te, te to radim godinama, Znam. opet mm -hmm. opet ne, nije ne. zato što, što je objasnili smo zašto je to znači ovaj sveza kad ga čitate taj dan on vas tih 24 sata digne iz, iz uh, kaosa mm -hmm. digne vas vi niste u kaosu dolje da. I Ti 24 sata on vas štiti mm -hmm. zato mi svi koji smo u programu čitajući dakle šta je meditacija Meditacija je pročišćavanje ljudskog potencijala od negativnosti unutar To je meditacija. Molitva, isto takva. Forma, klanjanje je prvi oblik. Vi pa... nemate to, li? Ne. Aha, nikakve forme. Ne ne, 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 molitva ništa, je ništa, ništa, ništa. Mi, mi imamo... Samo spoznavanje istine putem intelekta, logike i spoznaje. Mm -hmm. To je vrijeme, današnje vrijeme. I ne ulazi se u osobne navike? Ne. ne Aha. Ne. Šta, ok, ne, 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 dobro. Ne. Sad, ko će raditi na mm -hmm. sebi u tom smislu, to je nešto drugo, pa da, da si, ne znam, ne. Uh, Naprimjer, ajmo da objasniti ljudima zašto je štetno pušenje. Cigareta. Znate ko je prvi put cigaretu zapravio na planeti Zemlji? Ko? Bogovi. Mm -hmm. Zašto? Da bi se prizemili. Mhm. Mm nisu mogli opstati na zemlji i morali su zapaliti cigaretu. Znači, cigareta sprečava našu evoluciju. Zato je cigareta štetna. Cigaretu kad vi zapalite, ona vas opusti i prizemlji vas. Kad ste u problemu, vi tad tamo treba iz vas da izađe ono što je negativno u vama pohranjeno. Ona treba izaći vanka. I vi to zovete stresom ili ne znam kako zovete desiva nam se nešto u životu loše i čovjek ide za pal. To je iz tog razloga. Alkohol je isto stvar. Alkohol ubija naše nerne uh, kanale, stanice, stanice mm -hmm. i isto nam smeta za evoluciju. Mm -hmm. Znači, uh, postoji razlog, vi možete nešto braniti. Pri, uh, šta je strah? Strah je bio potreban i mi moramo nadići strah. Strah trebamo nadići iz razloga toga, onog momenta kad nadiđemo strah mi smo oslobođeni. Ali strah je potreban za one koji nisu dostigli određenu razinu svjesnosti. Iz tog razloga, razloga postoji strah i na planeti Zemlji. Da. To je njegova funkcija. Funkcija je djetetu, djetetu on ne zna da ne treba pretrčati preko ceste. Pa on vi kažete nemoj trčati preko ceste, im pokažete šivu, e to je đavo I ljudi pogrešno poimaju djavu. Djavo nije negativan entitet kako se razumijeva. Što je djavo? Postoji li djavo? A, ne u onom bliku koje u religijskoj dimenziji da, da. ne objašnjavaju. Dakle, ovo je andjevska dimenzija. Uh -huh. To je dimenzija milosti. U toj dimenziji mi radimo evoluciju traženje molenjem za nas. I to je ok. Međutim, dolazi određeni moment kad mi moramo odrasti kao djete. Kad mi moramo proći razne testove i ispite putem tih testova mi napredujemo dolazi nam loše mi putem tog testa ćemo se osloboditi raznih naših uh, loših elemenata odnosno leš, loših ajmo reći zapisa energetskih u našim stanicama mm -hmm. to su testovi koji nam pomažu u našoj evoluciji to je đavo Dakle, đavo nije ono što ga nama se objašnjava. Da, mi mislimo to je neko zlo, ali u stvari to je samo test, to je prilika da nadiđeš problem. Tako da. je. I zlo dolazi u skladu sa našom sudbinom. To je samo sa našom... naše tumačenje u principu. Točno, to je to naše zlo ili to džavo ili da. okrivljavamo neki drugi entitet za naše testove. I... Osnov svega da, da mi spoznamo da sve što mi činimo što nam se dešava u životu, mi snosimo za to odgovornost. Apsolutno, da. Znači, a ne okrivljavati neki entitet, to nas, koga. to ja, nam. Prije bi mogli reći da je ego, džavo. Da, <laughs> ono. da, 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 da. Dakle, to je ovaj, bitno da razumijemo da, da je u evoluciji, znači ovaj donji dio je pozitivni, univerzum, a ovo ovaj je gore negativni. Kad mi završimo sa ovim donjim dijelom, napravimo krug ovaj, mi onda prelazimo u ovaj gornji krug a to su testovi ispiti. Znači, ovo je dolje energijski dio, a ovo je gore Testovi svijet. ispiti da bi razvili sve te prekrasne odlike, poniznosti, da, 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 to... bilosrđane vezanosti, da, ljubavi, da. da. Da bi se pročistili od pročistili. svih programa mm. koji su u nama ugrađeni. Da, da bi postali... In inkarnacijama, inkarnacijama, ono što smo se prošli. Da bi sve naše stanice toliko bile pročišćene da jednom momenta počnu svjetlati Da mi mm -hmm. ne postajemo zapreka za univerzu. Mm -hmm. Da, da e, moćne energije koje dolaze i onom momentu... Da bića... smo protočni. Točno. Mm, zato, je, zato se i zove Zlatno doba. Znači, zlatno doba se upravo zove zato što je to protočnost. Zato što je glavni radarski centar baza na imperiji zlatne galaksije, na kojem se nalazi Amon. Aha, čekaj, čekaj, sasime, sa, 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 satra. <laughs> <laughs> znači, recite mene ovako, da li u knjizi u su... e. Eh. Oprosti, zapamti, ali nisam eh. završio sa tolom sa osam. jer to ajte, moram, okay. to nam je ono, dobř, pa, zapamti gdje, može nam i Dario pomoći ako zaškripiti. Znači gdje smo stali? Trenutak koji se nalazimo od povijesnog značaja za Hrvatsku koja je kao četvrta zemlja u Europi osnovala svoju Totalnost od 18 u svibnju ove godine. Totalnost od 18 je najnapredniji oblik služenja i najplemenitiji radi kojim najviše možemo pomoći sebi, svoje obitelji, čitavoj zemlji i čovečanstvu. Za radu Totalnost od 18 nije neophodno posjedovanje napredne svijesti i znanja. Svaka osoba koja to želi može se prijaviti za taj program. Svi koji želite da ovaj svijet postane bolje mjesto za život, pridružiti nam se na, da, da to učinimo zajedno. Stoga pozivamo sve prijatelje da se aktivno uključe u radu Totalnosti od 18. Program Totalnosti od 18 je najmoć, najmoćniji alat Neophodna za osobnu evoluciju svih prijatelja koji su u njemu, iako se izvodi kao služenje društvu. Nitko ne može obaviti evoluciju za nas, zato naši prijatelji preuzmite svoju evoluciju, svoje ruke, dođite, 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 pridružite nam se, e, samo zajedno možemo dovržiti svoju osobnu evoluciju. Dobro. Dakle, da završim sa to, totalnostom 18. Rekli smo da je to u Zagrebu, svi ovi koji budu, budu gledali podcast, nadam se da će biti u tisućama. Da, hoće. Hoće. Evo, pa onda dovoljno je. Znači, Bogu hvala. Bogu hvala, evo. <laughs> A jel te mogu sad pitati pitanje? Sad. Jel je završeno ovo što <laughs> završeno. <laughs> ti, ti mora? Spomenija si malo prije uh, druge dimenzije, galaksije, planete. Kako knjiga znanja objašnjava? Znači, Zemlja uh, je samo jedan nivo, dimenzija, postoje druge planete, drugi univerzum i druge galaksije. Je li zemlja ravna ploča po vama ili nije, je globus? Nije zemlja ravna. Žao <laughs> mi je prijatelj, ne, ne, ne bi ulazio u, u, tu priču. <laughs> u tu priču, ali zemlja je okrugla. Šta je s drugim planetama, galaksijama, svemirima? Pa ajmo sad evo... Postoje li nekakvi polubogovi? Uh, imamo sad ovdje prikaz jedne slike, sad ćemo malo poći bliže, bliže esenciji. Dakle, ovdje vidimo jedan kozmos, koji ima 18.000 carstava. Znači, ovakvih kozmosa ima 18 ovdje. To je jedan univerzum. I sad, da bi, da bi samo par riječi rekli, znači, koliko postoji galaksija? Inače, kad bi sve zbrojili sad, došli bi do nekog ogromnog broja, ali ako kažemo da jedno carstvo ima 8748 galaksija, sad ako izračunamo 18.000 carstava, dođemo do 157.464 no tisuće galaksija, to nam objašnjavaju u knjize znanja, to je jedan kozmos. Pa pomnožimo sa ovdje, smo vidjeli na ovoj slici, vratimo se ponovo, da imamo 18 kozmosa, pa idemo dalje, dalje, dalje i dalje, i dolazimo do ogromnog, ogromnog broja galaksija. Maltena je beskonačna. Da, to je. Vi ovakav ovo je jedan prirodni girc koji je prvi nastao. Kako Gir? Girc. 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 Znači, nekada naši davno stari su ovo imali, da je to kao riba bila, sjećate se negdje u davnim vremenima. Znači, ovaj jedan girc je naš prirodni girc, to je naš girc, a svi ostali gircevi su umjetni, tamo su Adam i Eve. A šta je ovaj pentagram ovdje? Ovo. To je znak šestokrake zvijezde, Aha. koji se sastoji od dva trokuta, pravilno okrenutog trokuta i obrnuto okrenutog uh -huh, trokuta. Uh -huh. Pravilno okrenuti trokut predstavlja evoluciju religijske dimenzije, okay. a obrnuto okrenuti trokut predstavlja evoluciju univerzumske dimenzije. Dakle, mi prvo do Boga dosežemo putem milosti, odnosno dimenzije anđela. A ovaj obrnuti, koje smo pričali, to je taj obrnuti trokut koje mi trebamo dati napor da bi dosegnuli. A reci mi broj 133 tisuće. Što je to znači? 133 tisuće ok. Što da, to znači? Ovaj je svaki jedan ok ima i pol milijardu kilometara. Znači ovaj jedan Aha, to je neka duljina. Mjerna, mjerna. Je dinisa, što? Da, tako Aha, to je jedinica koji iznosi toliko. Ovdje je sad napravljeno čitav jedan sustav na koji način uh, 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 univerzumska vlast djeluje. Pa vidite, tu se pojavlja Imperij Zlatne galaksije, on je taj koji je jako nama bitan Dakle, sve je povezano na njega. U našoj knjizi se spominju i nlo i spominju se uh, brodovi, da, da, spominje da, se... na drugim planetama. Tako, spominje se Agarta, spominje se Prolaz, mm -hmm. spominje se Bermudski trougao, spominje se... Ne mogu vam sve nabrojati. Svi sustavi, sve planete, uh, životi na drugim planetama. A što je centralno Sunce? Centralna zajednica Sunca je u biti, nalazi se tu. Ona je... Uh, ajmo reći ta na koju se sve povezuje i od koje sve nastaje da ne bi sad ulazio dublje da ne bi zbunjivao naše, mm -hmm. naše, naše ovaj, gledatelje nama je najbitniji program nama je bitno da nam ljudi dolaze mm -hmm. da, da smo Uh, popunjeni, da što više stvaramo, stvaramo vijeća u Hrvatskoj, da što više stvaramo totalnosti od, dvadeset od 21. Totalnost od 21, znači kad se vijeće stvori u jednom gradu, evo u Splitu konkretno sad ima, imamo vijeće, iz njih troje trebaju naći po šest, to je totalnost od 21. I onda oni stvaraju moćnu auru u Splitu. Jedna stvar, jednu stvar si mi reka uh, prije nego što smo pričali, to mi je jako, jako interesantno, a to je da je Mevlana u stvari inkarnacija Rumija. Jel nam možeš malo to pojasniti? Pa gledaj, uh, Mevlana jeste inkarnacija Rumija. Kako, kako se to doznalo, saznalo? Pa ona je izbjegavala to. Ona je kad je primala poruke, dolazle poruke, ona nije htjela preuzeti ovu ulogu. Ona je njima, znači njoj je svaku noć zaredom Spuštala se informacije i, I Ona je to pisala rukom. Tako mm -hmm. je, napisala ona to rukom. 12 godina, ali tako? Da. Mm -hmm. da. I, a tad kad je prvi put dobila informaciju, ona je njima rekla da ona ne želi da preuzme tu misiju. Je li ta gospođa prije toga imala veze sa duhovnošću, religijom ili je bila ne, ne. redovna? Ona je u 42. godini ona je po, primila, primila prvu poruku okay. i tad je ona, Do tada živila ka Rečnik i regularni pa, da, život. Da, regularni Aha. život u obitelji, kćeri, supruga koji je liječnik i, i tako dalje, i tako dalje. I sad ima 100 godina. Sad ima 100 godina, da. Univerzum nju u biti, ona je, znači imate sistem uređenja poradek, ona je govornik sistema na planeti Zemlji. I ona kad se pouče doće sljedeća, za koga nećemo znati, samo je ona preuzela misiju da za nju znamo za predstavnik uređenja, ovaj, neće se znati ko je taj i poredka isto se neće znati ko je taj. Samo... Amo se vratiti na Rumija. Rumija, dobro. E, kako je ona inkarnacija Rumija? Pa, mislim, ona se vratila na ovaj život, vratila se nazad da pomogne čovječanstvu. Uh -huh. Ona je preuzela tu misiju i ona je, kad je gore bila, potpisala zavjet. Gledajte. Jeste su to neki vidovnjaci vidjeli ili ona to vama rekla? Kako? Pa, bilo je tu svega. Svačega je tu bilo i tu se ne bi... Tu ima, ima masu priča. Mi u programu mm. dosta toga znamo, ali ne možemo ni, ni. Nije to za široku javnost Nije za široku, možda. široku javnost. A, a, uh, na je... pitanje, meni rumi super. Da, no, da, da, mislim, imali smo cijeli video posvećenje posvećenju udrostima. tako da. da mi je bila jedna interesantna da. informacija. Tako da, da je, mi ćemo sad ići dolje u Istanbulu, iz čitavog svijeta. Dok... Dol imate kao glavnu konvencije, neka nešto. Da, da održavamo i ona nam tad, ovaj objasni, vjerojatno će nam sad spustiti. Ona svaki mm. put kad mi prije bi otišli dolje, uvijek bi nam davala dodatne, dodatne informacije, dosta toga bi mi. Znači, tu nema nikakvih ceremonija, vi dođete u biše više sjedite na stolicama, ona nešto nema. priča, vi čitate, nema nikakvih klanjanja, rituala, ne. molitvi, meditacija, ne. ništa. To je krivost, to je krivo. To je krivo. Da, da. Ja ne bi ulazio u takav program da taj nije program upravo program onoga što od mene se traži da ja putem razumijevanje. E sad, uh, uh, Me, je li misliš da je to niži nivo? Ne, uh -huh. obrnuto. Ne, da, da, su, da, su, rituali niži nivo duhovnosti, to sam te tila pitati. E sad, dajmo to razjasniti, e. da ne bi ljudima to malo zluđalo. Da ne bi, da ne bi bilo, onda se ne bi ovi koji, koji jesu u ritualima osjećali manje vrijedni. Da, nije manje, niko manje vrijedan. Da. To je kao kad ti sad prestaneš jesti meso. Znaš zašto si ti prestali jesti meso? Zato što si se upisala tom energijom. Onog momenta kad se upišeš tom energijom, ti više nemaš potrebe da jedeš meso. Znači, kad dođemo do religijskog ispunjenja, kad se ispunimo tom energijom, mi prelazimo dalje. Razvoj je beskonačan. Ne, Nigdje nema zastoja, mi uvijek idemo, zato i postoji ovaj znak beskonačnosti. Mm. E, e, sad su e, Sve nas gura prema evoluciji. Tako je, to je smisao našeg postojanja. I ljudska bića sada koja odlaze u sinagoge, crkve, džamije, oni trebaju se napuniti tom energijom. Mm -hmm. To je njima put Mm -hmm. znači vi ne možete doći do splita ako je cilj splita kad krenete u zagreb vi morate prolaziti određenim mm -hmm. dionicama ta dionica koju vi prolazite vi se napunja, ispunjava i kad napunimo se kad se napunimo religijskim dimenzijom mi onda prelazimo iz vodoravnoga u to je ovdje i objašnjeno imate e, tri planeta prije asteroida to je djelovanje šeste dimenzije, pa onda kad prelazite u sedmu dimenziju gdje je završni Saturn, mm -hmm. neki Saturn zove, zove Saturn se zove kao planet testa, ispita, malte ne što smo spominjali, đavlom upravo iz tog razloga. I zato što on testira kaže da je Saturn veliki učitelj. Tako je, on je veliki učitelj. I Saturn je završna evolucija savršenog ljudskog bića. Mm -hmm. Tu je se završava i tu se završava alfa i mi ulazimo u omegu. I omega vrata nam se tu otvaraju. Omega je knjiga ova, to je 76. dimenzija, 7 plus 6 je 13, dakle, opet vam to govori šta je, mm -hmm. i ona ima devet slojeva. Mm -hmm. Omega. Tih prvih šest mi se upisujemo u sebe i oni koji čitaju knjigu i koji nadilaze pomalo, oni se mogu upisati tim dimenzijama i u biti sedma i osma se opisujemo Znači, do šeste mi vršimo refleksiju, širimo te, a sedma i osma upisujemo se i dolazimo u devetu gdje mi možemo onda staviti pod kontrolu sebe putem svog moždanog potencijala sve stanice naše i ovladati sobom i postati svjetlosna tijela. Znači, misao ima određenu brzinu na planeti Zemlji, pa kad ta misao prođe brzinu svjetlosti koja je na planeti zemlji ona se sve više ubrzava i dolazi moment kad pre, prelazimo u moždanu energiju e to je tad kad prelazimo, pređemo u moždanu energiju odnosno kad sve naše stanice postanu moždana energija kad se upišemo svim stanicama onda smo mi postali savršena bića onda mi možemo stvarati kozmose mm -hmm. onda smo mi o mm -hmm. mm -hmm. i smislo razvoja da ljudsko biće dosegne tu u da li vi recimo individualno proučavate neke druge knjige ne samo svete knjige nego ne znam psihologiju, filozofiju takve stvari, je se to ohrabruje ili ne? Da, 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 oni kažu čitajte, čitajte, čitajte mm. učite, mm -hmm. spoznavajte širite svijest mm -hmm. e, da li možemo razlikovati šta je svijest, šta je savijest? svi savjest je naše drugo ja Božansko ono u nama, mm -hmm. naša iskra. A svijest je znanje plus energija. To je svijest. U biti, mi putem znanja, znanje je lepe za svijest. Znači, mi putem znanja, ali ne ovakvoga znanja kao informacija u ovom obliku. Nego znanje koje, ljudsko biće je božanski generator. Jedini način da se vrši upisivanje u ljudsko biće je s osoba prenošenje. To je Osobno? Na... Da, da. To mm -hmm. je najmoćniji način prenošenja. Mm -hmm. I zato mi pozivamo ljude e, e, na naša studiranja mm -hmm. koja ima u suboto. Mm -hmm. Svi mogu slobodno doći, interesirati se i doći sjesti i slušati. To. Tad se oni upisuju moćnom energijom u svoje stanice i kad izlaze vanka oni reflektiraju s kim god se susretnu tu moćnu omega odnosno beta energiju. Super. To je smisao i ovaj uh, naših studiranja. Da, to sam prepostavila. Da. Da, da, znam da ja s Darijom imam kontakte, mm -hmm. to pa kad mi I imamo... I na Atmi, na portalu imamo da neke Da vaše... imamo omeg Omega govore, mm -hmm. uh, inače sad nećemo spajati ovaj dio, ali samo da napomenem da je tu uh, Dario jako dobar i da je on nam pruža tu dosta pomoći mm -hmm. na, na, na ovom našem... Živija naš Dario. Da, da, da. Za one koji ne znaju, Dario je moj muž. Da, da, da. da. I vi ste jedna krasna, krasna ovaj, spoj, spoj vas dvoje i to je energetski jako dobro i stvarno ovaj, bilo bi puno, puno lakše da imamo takvih svijesti ko što ste vas dvore. Da li ima šta što sam zaboravio? Ne znam, ali evo, on, ono u globalu smo rekli, yes. E sad da izvučem da izvučem energetske dimenzije, pa da ih objašnjavamo točno kako je nama napisano u knjizi. Ne znam koliko bi to ljudi razumijeli šta to znači. Šta se dešava u, kad idemo, krenemo od treće dimenzije pa se dižemo sve dalje i dalje i dalje, dok ne dođemo do sedme dimenzije završne dimenzije to je u knjizi objašnjeno ali možda da mi to ipak prepustimo našoj braći i sestrama da uzme u knjigu da uzme ovu knjigu, da naruče i da vide šta sve stoji unutra, vjerujte mi u ovoj knjizi ćete naći sve ono što se s tebi pitanje, kako ova knjiga djeluje djeluje tako, ako vi se postavite pitanje i tražite odgovor. Mehanizam utjecaja koji je u desetoj dimenziji, desete, deseta dimenzija je sunce. On nam direktno daje odgovor i mi dobijamo odgovor. I vi sad uzmete, čitate, čitate, možete ovaj svezak čitati pet godina, i vi odjednom neđete na jedan rečenicu koja kažete pa ja tu rečenicu nikad nisam vidio. To je čar ove knjige da ona u biti Uvijek vam osvježa, uvijek svježa. Mm -hmm. svježa i uvijek vam daje nove mm -hmm. informacije i mm -hmm. nove informacije i tako dalje i tako dalje. Puno ti hvala i sve informacije gdje možete doći i web stranice ćemo staviti u opis videa. Puno ti hvala, hvala još hvala jednom. Tebi, i... hvala Dariju. Sve najbolje. Sve najbolje i vam.